Gospodin Davor Jurkotić, novi predsjednički kandidat, stiže iz Rijeke, ali meni baš nije jasno što vi zapravo želite, čemu promjene po Hrvatskoj, sve odlično. Pa, mnogi su me to pitali i ja sam se, kad sam se ujutro probudim svaki dan, pitam se čemu to, čemu ići u nešto tako iscrpno i zahtjevno i jednostavno, opet, kad pogledam svugdje okolo, sve je dobro. Plaće rastu, ljudi iz Irske, Danske, Finske, Švedske, Kolumbije, evo iz Madagaskara, ljudi se vraćaju u Hrvatsku jer je sve bolje, a ja zapravo želim što napraviti? Ja želim napraviti zapravo to da u Hrvatsku bude još gore. Da puno ljudi iz Hrvatske još otiđe van, da imamo slobodne teritorije u Hrvatskoj, tipa, ne znam, par otoka, da skroz iselimo i da ih prodamo. I da tu ja kao predsjednik zaradim ogroman kapital i da se onda preselim u neku od zemalja Južne Amerike i tamo živim. Znači, to je zapravo vaš plan. To je moj plan, da. Moram primijetiti da se s vašim planom slaže, mnogi Riječani su na Korzu odlično prihvatili vaš početak kampanje. Mi smo objavili na našem portalu, preko 1000 ljudi je lajkalo i reklo da bi bili odličan kandidat. Gledajte ovako, ono što zapravo, ako pustimo malo nekakvu šalu, na stranu, pa kažem ozbiljno, ja zapravo uopće ne vidim razliku između bilo kojeg čovjeka u Hrvatskoj i ovih koji se kandidiraju za predsjednika. Znači, funkcija predsjednika je kao funkcija, nikoga naravno ne omalovažavam, recimo evo ovog ovdje stabla. Znači, ovo stablo ima, po mom mišljenju, veću funkciju nego što ima u Hrvatskoj, ne sadašnja predsjednica, da neko ne misli da imam nešto protiv nje, nego općenito funkcija. I ja čim dođem na Pantovčak, odmah ću tražiti da se predsjednik bira iz Sabora, ukinut ćemo znači izbore na koje se troši oko 100 milijuna kuna. Znači nema izbora. Znači izbora ne bi bilo, Sabor bi izabrao predsjednika, znači ovo bi bio zadnji put da se bira predsjednik, tu bi se uštedilo 100 milijuna kuna u svakih 5 godina i uštedilo bi se godišnje između 35 i 40 milijuna kuna koliko košta ured predsjednika. Pa kad smo već kod novca, kako vi financirate svoju kampanju koja je vrlo, vrlo ambiciozna? Vi ste bili u mnogim već gradovima, posjetili ste, recite nam gdje ste sve bili već? Pa bili smo, trenutno smo obišli skoro cijelu Liku, Slunj, Gospić, Otočac, krenuli smo iz Ogulina, sad nam je cilj lagano Slavonija i onda malo Istra, Srednja Dalmacija i Južna Dalmacija. A kad me pitate ko stoji iza mene stoje najveće mafijaške organizacije u svijetu. Znači, to znači puno novaca. Jako puno. Znači, stoje mafije iz Turske, najveći dio iz Turske, zatim dosta iz Finske, finska mafija je dosta jaka. Oni me financiraju, znači sa... Skandinavija je sad porast u kriminalu. Kriminali gore. Pa ja želim da se mi ugledamo na taj kriminal u Skandinaviji. Znači, to je zapravo moj najveći... To je sada čitamo znači, krimiće njihove. Da, Finska, Danska, Švedska, Norveška, gore je jako loše, gore je katastrofa, nasilje je u porastu i ja želim na neki način taj model prebaciti u Hrvatsku. I još nam samo recite za kraj, kako smo čuli, vi ćete svoju kampanju u svojim emisijama u Zdrav mozak promovirati i Riječane čeka još niz promotivnih aktivnosti u gradu. Da, znači kampanja će biti provučena kroz cijelu emisiju Zdrav mozak, 26 epizoda koje kreće sredinom 10. do predsjedničkih izbora, gdje ćemo pokazati moju predsjedničku kampanju na jedan zabavan i duhovit način, gdje će ljudi zapravo vidjeti da predsjednik može biti bilo tko, a na njima je da izaberu ko će biti predsjednik. A ja mislim da sam ja, kao čovjek koji cijelu ovu naciju već godinama u zdrav mozak na neki način, razumijete, mislim da sam ja najbolji kandidat i ja evo odmah kažem da ćemo, čim postane predsjednik, mjesec dana na Pantovčaku će biti alkohola, droge, zabava, prostitucija. Znači, bit će takva zabava gore, znači svi kogod bude došao gore, to će biti lokanje, žderanje. To nam treba. To nam treba. Mi smo takav narod, to nam treba. Evo, ja obećajem da će biti to. S tim obećajem, ja vam evo srce isto želim. Hvala vam. Hvala vam. Pozdrav svima.